ove. Ja ću biti baš prajka. Stipe Pavičić, predsjednik građanske inicijative Smradu. Lijepi pozdrav, još jednom Čić govorim kao predstavnik građanske inicijative Smrad Bukovca. Želim ovim putem pozvati ujedinjene četvrti Dubravu, Gornju i Donju Dubravu, Posljeme i Maksimir da sa jednim zviždukom svi poručimo gradskoj vlasti ono što želimo, a i što jedan transparent kaže, dosta je smrada u plućima grada. Da čuje zvižduk. Stanje je da dozvola nije izdana radi kalvarije na Jakuševcu, da dozvola nije izdana. Ali Zagreb i Maksimir je moj životni izbor. Ja sam ovdje sa suprugom došla živjeti zato što je ovo najsigurnija četvrt u gradu sa najmanjom stopom kriminaliteta. Ovo je oaza mira, oaza zelenila, čiste prirode, čistoga zraka. Ja imam alergiju na kemikalije, meni nije svejedno gdje ću živjeti. Najveće bogatstvo ovoga grada su ovi dragi čestiti ljudi. I jako mi je drago živjeti ovdje i biti dio vas. Hvala vam svi susjedi, hvala vam svi građani, hvala vam ljudi iz drugih kvartova što ste došli, da smo tako ujedinjeni za naš pravedni jedinstveni cilj, okupili se i nećemo odustati. Ja neću odustati, a nadam se da nećete i vi. Nećemo odustati. Čuvajmo naše zdravlje.